U Zagrebu je naša reporterka Marina Barukčić. Marina, brojevi novozaraženih posljednjih dana u Hrvatskoj znatno rastu. Kakvi se koraci preduzimaju? Tako je, rastu i Hrvatska je sada prema Europskom centru za prevenciju i kontroli bolesti cijela u crvenom, što će donekle utjecati na turističku sezonu, odnosno ono što je od nje preostalo, ali time se očito više niti vlast ne zabrinjava. Kažu, crvena karta i ove brojke su očekivane, ali potpuno nepotrebne. U ovom trenutku 52% odraslog stanovništva u Hrvatskoj je cijepljeno i cijelo vrijeme zapravo se sa stožera ponavlja teza da u Hrvatskoj vlada epidemija necijepljenih. Ministar zdravstva Vili Beroš moli sve građane da se odluče na cijepljenje i imaju potpuno besplatno, bez ikakve najave, mogućnost doći na bilo koji punkt u svojim gradovima. Postoje čak unaprijed raspored kada se cijepi, tko i kojom dozom, kojim cjepivom, tako da ljudi mogu zapravo i birati cjepiva i doći, dakle, bilo kada. Ministar Beroš rekao je, ako građani ne vjeruju medicini, ne vjeruju znanosti i ne vjeruju njima, da makar vjeruju u matematiku, pa tako kaže da je od svih zaraženih u ovom trenutku 81% necijepljenih. Od svih hospitaliziranih zbog COVID-19, 93% nije cijepljeno. A od svih onih koji su na respiratoru, 94 pacijenta nije cijepljeno. Dakle, ono što Hrvatska pokušava poduzeti, a to je motivirati građane da se cijepe, jer 60% cilj da se cijepi 60% odraslog stanovništva bio je postavljen za početak 7. mjeseca, a on još ni danas nije ispunjen. Osim konstantnog poziva na cijepljenje, uskoro će se uvoditi i sve više u korištenje COVID potvrde. Za početak u bolnice posjetitelji neće moći doći bez COVID potvrda. Hvala puno. O pandemijskoj realnosti, koju živimo više od godinu i pol u Hrvatskoj, izvijestila je Marina Barukčić.